Dakle, muka mi je kad vidim da se spaljuje dijete, bilo ono crno-bijelo ili sa petokrakom na čelu. To je pitanje osjetljivo za hrvatsko društvo sigurno, ali to je pitanje koje govori da li će se razmišljati tko će dijete ili čovjek sutra biti spaljen u Hrvatskoj ili će Hrvatska napraviti jedan veliki civilizacijski iskorak i postati liberalno, napredno, slobodno društvo. Hrvatska narodna stranka se nikada neće prestati boriti za liberalno, napredno, slobodnu Hrvatsku i jedan od točaka na kojima moramo razgovarati i pokazati koliko to može biti opasno je upravo ova situacija. Jer ako prešutimo danas kada se spaljuju par sa djetetom sa petokrakom na čelu, onda je samo pitanje kada će spaljivati nekoga od nas koji je možda drugačiji od njih.